Pozdravljam sve prisutne dame, gospodo, vas novinare. Zašto je upravo ova konferencija danas tu? To je iz jednog razloga jedinoga, a to je da u 20 godina pravna država, bez obzira koliko je zazivali, nije prošla Virski most. Kao što je Nikola rekao, ja sam i Frane Vučetić, je ujedno i županijski vijećnik u Skupštini Zadarske županije, vijećnik u općinskom vijeću općine Vir. Ono što je jako interesantno i zanimljivo da u proteklih 20 godina je između 120 do 150 miliona eura izneseno iz općine Vir. Takav lopovluk, takva otimačina ne bi bila moguća da toj vlasti sa Vira ne sufliraju i državne institucije, razni inspektorati, ministarstva, a najviše DORH, državno odvjetništvo, a na kraju i samo sudstvo. Upravo općina Vir se prezentira kao jedna od najbogatijih općina u Republici Hrvatskoj, a ono što je stvarno stanje na terenu je nešto potpuno drukčije, a to je da mi vapimo za ozbiljnim sadržajima, za ozbiljnim projektima, infrastrukturno smo totalno zaostali, 20% te lokalne samouprave ima tek vodovod i kanalizaciju, a riječ je, evo sad u ovom trenutku, kroz mjesec dana imat ćemo 100.000 ljudi u općini Vir. Mi smo taoci nerada državnih institucija, nerada i nebrige i zaista zazivamo i tražimo da preko mosta napokon dođe pravna država. Mi imamo još jednu situaciju. Znamo da nam je obala i prostor koji imamo nešto najbitnije i najvažnije koje ujedno trebamo i ostaviti naraštajima koji dolaze. Imamo podatak konkretan da prostorni plan općine Vir nije usaglašen sa zakonom Republike Hrvatske više od 10 godina. Upravo u tom prostoru se dešavaju manipulacije i ponovno nekako izvlačenje javnog novca na štetu svih građana i mještana te lokalne samouprave. Imamo situaciju da općinu Vir vodi poseban savjetnik, koji je u stvari pravi načelnik općine Vir. To znaju svi, to zna državno odvjetništvo, to znaju sva tijela koja trebaju znati u državi. Kao poseban savjetnik prema veću plaću od načelnika općine Vir. Ministarstvo uprave je jasno reklo da to nije u skladu ni sa zakonom, ni sa ustavom, ni sa svim onim zakonitostima koji bi trebali biti. Takva situacija je jednostavno i za uslove i uvjete u državi u kojoj se nalazimo nevjerovatna. I upravo smo danas tu da progovorimo o tim stvarima, da iznesemo to javno, kako je moguće da u 21. stoljeću u članici Europske unije se ovakve stvari dešavaju. Da imate prostorni plan koji nije usaglašen sa zakonom od daleke 2015. godine, a svaki dan se izdavaju građevinske dozvole. Znači, u tome u jednom dijelu sudjeluje Zadarska županija, to sam aktualizirao isto na sjednici na Skupštini Zadarske županije. Tolika količina novca, a infrastrukturno smo zaostali, pitanje je gdje je taj novac završio. To ne bi bilo moguće bez, ponavljam, svih tih tijela u državi da ne sufliraju takvoj vlasti. I šaljem jasnu poruku svim nadležnim tijelima da napokon prođu preko Virskog mosta i da napravimo barem donekle tu jedinicu lokalne samouprave uređenom, jer ovo sad što imamo Eldorado u svakom pogledu. Evo, ja vam se zahvaljujem, ako imate kakvih pitanja, stojim vam na raspolaganju.